Idući komplet u ponudi je predivan komplet koji dolazi u kombinaciji zlatne boje sa prozirnim cirkonom, odnosno prozirnim dijamantom. Radi se o zaista vrlo zanimljivom kompletu u kojem dobivate naušnice i lančić sa privjeskom. Zaista ovako zanimljiv komplet s obzirom da se radi o zlatnom modelu u kombinaciji, kažem, s ovim prozirnim detaljem, odnosno prozirnim privjeskom koji dolazi u obliku prozirnog dijamanta. Što se tiče samog izgleda, znači radi se o zlatu, odnosno pozlačenom materijalu. Zlatna je boja u pitanju. I detalj koji se nalazi ovdje kao privjesak je ovako u efektu znači nekog sunca, s tim da ima u sredini znači ovaj ogroman dijamantić, odnosno ogroman cirkon, kako god, koji dolazi u ovoj prozirnoj varijanti. Radi se o vrlo elegantnom modelu i također znači ovaj privjesak je setopljen sa naušnicama koje također dolaze u identičnom modelu, znači ovako zlatna ispuna, zlatni rub i dijamant, odnosno cirkon koji je prisutan u većinskom dijelu same naušnice kao detalj koji se najviše i ističe na ovom modelu. Znači usklađena naušnica sa ovim privjeskom na lančiću. Zaista onako elegantan model koji možete također kombinirati kako god želite, jer se radi o pozlačenom modelu. Uz to imate znači i taj cirkon koji svakako jako lijepo pristaje i uz neke elegantne kombinacije. Ovako zlatni lančić vas može doista podignuti. A uz to imate znači i mogućnost da podesite ovaj lančić ovisno o tome kako vama odgovara. Što se tiče same naušnice, one su predviđene za žene koje imaju probušene uši, znači ovako samo je nataknete. I rub je ovako znači u zlatnim iglicama, u sredini je znači taj cirkon. Svakako ovaj komplet možete naručiti po promotivnoj cijeni ukoliko nas nazovete na naš broj telefona. Samo požurite jer se radi o jedinstvenom kompletu.